Vrlo slično Wellingtonu, kojih sam već pripremao na brojne načine i razne izvedenice sa različitim vrstama mesa. Izuzetno je ukusno. 150 g mladog ili žutog luka, neki kažu crni luk. 250 g šampinjona, bijeli, mogu i smeđi, dapače. Svježa slatka paprika, može rog ili babura. 50 g kiselih krastavaca, ali bilo bi dobro da su to oni malo slatkasti, takozvani slatko-kiseli. Dosta sjeckanih listića peršina. Ugrijati tavu na prilično jakoj vatri, pa dodati ekstra djevičansko maslinovo ulje. Dvije minute, 3 do 4 minute, 1 do 2 minute. Dva cijela jaja umutiti, pa dodati jedan bjelanjak. Dosta soli, mora biti slano, znači oko 5 g. Papar. Opcija ako imate malo muškatnog oraščića. Žumanjak će vam trebati kasnije. Jednu do 2 minute. Ostaviti da se hladi do upotrebe. Svježe lisnato tijesto 275 g. Kako bi vam recept bio jasniji, da imate točniju predodžbu, evo i dimenzija. 40 cm, 25 cm, a dio sa nadjevom je 20 cm. Rub premazati s vodom. Pureks, pureća dimljena šunka, oko 500 g. U žumanjak dodati žlicu hladne vode. Sjemenke suncokreta ili neke druge. Peći pola sata na 210 stupnjeva sa uključenim gornjim i donjim grijačem. Ako ćete koristiti ventilator na vrući zrak, peći također pola sata, ali negdje na 175-180 stupnjeva. Ovisi koliko vam je pećnica jaka. Matovilac, rotkvice, mini rajčice i kukuruz šećerac. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali naravno i preporuke za brojna prigodna jela koja ste možda propustili, a odlična su ideja za ručak ili večeru.